Samoodgoj. Nije lagano odgajati, niti za odgoj ima recepta. Rijetko koji poziv ima tako sretnih, ali i teških iskustava kao odgojiteljski. U životu čovjek prođe kroz ruke raznim odgojiteljima i kroz razne odgoje. Kućni, školski, partijski, sportski, religijski. Pritom najjači utjecaj mogu imati oni koji nisu odgojitelji. Jer odgaja nas i društvo, naš klan, ulica i kavana, prijatelji, mediji. Nekih se odgojitelja rado i sa zahvalnošću sjećamo, s nekima ratujemo u sebi ili stvarno, neke smo kao beznačajne gurnuli u zaborav. Stari su Grci skovali sentenciju, koga su bogovi zamrzili, učinili su ga odgojiteljem. Ne znamo je li zato što su bogove smatrali samovoljnim i hirovitim gospodarima, a ljude njihovim bespomoćnim igračkama, pa je odgojiteljski posao bila teška kazna beskorisna posla. Ili su bogovi mrzili odgojitelje zato što su ovi oslobađali ljude ispod vlasti čudljivih bogova i njihovih prijetvornih službenika, jer su ljude izvlačili iz religijskih determinizama i slijepe sudbine, te ih upućivali na veličanstveni put upoznavanja sebe, na samostalno i slobodno mišljenje, na gospodstvo nad sobom i samostalno upravljanje životom. Znamo da je Sokrata života koštao upravo odgoj. Proglasili su ga kvariteljem mladeži i bezbožnikom, jer je učio mlade kako priznati neznanje, kako u dijalogu od ispravno postavljenog pitanja, logično i razborito, krenuti prema samospoznaji, slobodnom i zrelom odlučivanju. Biblija, s druge strane, inzistira da nema odgoja bez odgoja u vjeri, jer je čovjek Božje stvorenje, Božje dijete. Povijest ljudi s Bogom očituje Božju gradualnu pedagogiju, postupno, strpljivo i milosrdno Božje odgajanje, kako pojedinca, tako i naroda, koji kontinuirano bježe od Boga i skreću s puta Božjih zapovijedi. Starozavjetna riječ za odgoj uzeta je iz stočarskog života. Glagol lamad, poučavati, doslovno znači privikivati vola na jaram. Odgajati bi značilo pokoravati jogunastu i grijehu sklonu narav Božjoj volji, privikavati se na jaram Božjeg zakona, obrazovati karakter, osjećaje, volju i um prema Božjoj riječi. Isus će do kraja radikalizirati baštinjene postavke. Iako nije imao nikakvu školu, niti je radio u ikakvoj odgojnoj instituciji, Isus je s pravom prozvan učiteljem, rabijem, i to učiteljem već odraslih ljudi. Svoje poučavanje Isus nije naplaćivao, a učenici nisu mogli očekivati nikakve diplome ni osigurana radna mjesta. Prvu stvar koju je Isus tražio u svom odgoju bilo je obraćenje, raskid sa starim navikama, nadilaženje prirodnih nagnuća, svih ovisnosti isputavajućih samorazumljivosti okoline. Drugu stvar koju je tražio jest obrazovanje osobnoga identiteta u bezuvjetnom hodu za njim. Nakon školovanja, Isusovi učenici nisu trebali postati fahmani u jednom području, niti oni koji znaju sve. Isus nije osnovao nikakvu školu mišljenja, nikakvu partijsku akademiju, redovničku zajednicu isposnika, nikakvo strukovno obrazovanje. Svoje učenike nije odgajao da bi oni postali intelektualci, političari, ministri, vojskovođe, bankari, pekari. Isusu je bio cilj da ljudi ono što rade i gdje jesu čine iz pročišćenih motiva, čista srca i najintimnije veze s Bogom Ocem. Među Isusovim učenicima nema privilegiranih po podrijetlu, poziciji, društvenoj moći i bogatstvu, po staleškom kriteriju, po kriteriju školovanja i profesionalnoj stručnosti. Naravno,
Isus ne omalovažava ljudska zanimanja niti nužne kompetencije. On ne svodi ljude na primitivnu prosječnost i pogubnu uniformnost, nego, uvažavajući razlike, talente, afinitete i stručnost, želi da njegovi učenici, svaki osobno i originalno, gdje god bili i koji god pošten posao radili, cjelovito, a ne parcijalno, nasljeduju Boga, očevu savršenost, očevo milosrđe. Isus svojim učenicima, navjestiteljima i svjedocima novog poretka svijeta, Božjega kraljevstva, kao cilj ne postavlja ni promjenu režima i vlasti, nego osobno obraćenje, odakle i dolaze sve promjene. Zato kršćanski utemeljen odgoj nije nikakva posebna odgojna metoda niti zasebna didaktika, nego osobno nasljedovanje Isusa Krista. Iz ovog se ne smije zaključiti kako je svejedno kakav odgoj imamo. Naprotiv, iz uvida o lošem stanju odgoja u svoje vrijeme, Isus je krenuo u poučavanje ljudi. Dvije stvari se nakazuju iz Isusova pristupa odgoju. Isus je zahtijevao da njegovi učenici iziđu iz prirodnog stanja nagona, iz onog zarobljujućeg pritiska ljudske prirodne pohlepe i sebičnosti i upute se u bezuvjetnu ljubav prema Bogu i ljudima. Istodobno, Isus je zahtijevao od svojih učenika da se izmaknu nasilju izvanjskosti, prisili kolektivnog licemjerja, opresivnom diktatu religijskih i političkih struktura za koje je osoba samo sluga za održavanje moći. Odatle je specifičnost kršćanskog odgoja u tome da onaj koga se odgaja, uči i poučava, stupi u osobni odnos s Bogom, s Isusom Kristom, puninom ljudskosti, putokazom životne sreće i smisla. Cilj odgoja je dakle samo odgoj s Isusom kao uzorom.